Dom porodica je javna ustanova u Zenici čija je osnovna djelatnost zbrinjavanje djece bez roditeljskog staranja. Ovdje djeca od strane svojih odgajatelja i svih uposlenih imaju sve ono što im je potrebno za zdravo i sigurno odrastanje. Mjesec u kome je rođen posljednji Božji poslanik prilika je da se pokaže solidarnost i želja za akcijama humanog karaktera. U projektu su učešće uzeli svi naši učenici na općini, tako da se danas nalazimo u javnoj ustanovi Dom porodica Zenica kako bi djeci koja su ovdje zbrinuta podijelili određene slatkiše i poklone koji su oni imali priliku sami da sebi odaberu i kupe. Ovom prilikom bih naglasila da je ovo početak naše suradnje sa ovim domom, jer su ovdje djeca koja zaslužuju našu podršku, našu pomoć, našu ljubav i mislim da smo svi u zajednici dužni dati dio sebe kako bi ova djeca bila sretnija. Cilj ove aktivnosti je da razvijemo kod djece empatiju, da im razvijemo osjećaj za društvenu brigu, druženje, dobročinstvo i druge plemente vrijednosti i osobine. Djeca su djeci pokazala ljubav i učešćem zajedno sa roditeljima i nastavnicima poslali jasnu poruku. Treba ljude da gledamo na osnovu njihovih osobina i da ih prema tome volimo. Naš cilj jeste da sva djeca danas budu sretna i da im ovaj dan učinimo što boljim. Povod jeste mjesec Rebel Level, ali također želimo da svima pomažemo kad god smo u mogućnosti. Naša škola je uvijek na raspolaganju kada nekom možemo da pomognemo i zaista smo ponosni i drago nam je što smo imali priliku da danas budemo dio ovog svega. Danas je ispred javne ustanove Dom porodica i djece koja su smještena tu, djece bez roditeljskog staranja. Želim da se zahvalim svim dobrim ljudima, prije svega vjeroučiteljima iz osnovnih škola Kakanj i djeci njihovim roditeljima koji su učestvovali u jednoj divnoj akciji Jedno dijete, jedna marka i obradovali našu djecu u javnoj ustanovi Dom porodica. Prije svega to je jedna humana akcija koja otvara put prijateljstva i nastavak daljeg druženja i pokazuje našoj djeci kako biti human i misliti na druge. Akcija je sprovedena uz pomoć direktora škola, nastavnika, roditelja i učenika, ali i uz pomoć dobrih ljudi koji su pomogli na svoj način. Bila je ovo prilika da se učini dobro djelo u mjesecu posvećenom najodabranijem poslaniku koji je muslimane i naučio šta znači činiti dobro drugome.